U školskoj godini 2016-2017 u našoj školi, osnovnoj školi Ljudevita Modeca, provodimo projekt na temu Japana. Danas odrađujemo radionice. Svi radovi koji će se danas napraviti u našoj školi bit će izloženi javno 30. svibnja 2017. Razred radio je radionicu oslikavanje japanskim motivima kišobrane, a isto tako oslikavali smo i papirnate tanjure. Prvoga i petog A razreda i jedna likovna skupina radimo likovnu radionicu izradu cvjetova trešnje. Imamo plesnu radionicu u kojem nam pomažu učenici drugog C razreda i pokazuju svojim prijateljima drugog C razreda pjesmicu Ito Maki Maki. Učenici 3. A razreda još od 10. mjeseca lagano se pripremaju za projekt Japan. Prva tema nam je bila origami. Onda su radili, sad je ovo nezavršeni, zapravo 2 kataloga. Imamo kimona, radili su i dječaci i djevojčice, znači kompletno cijeli razred. Bojanje sašivenih kimona, znači oni rade platno, ukrašavaju, oslikavaju akrilnim bojama. Do sad smo radili trešnji cvijet, zapravo stablo trešnje i djeca su napravili preko 1000 bijelih cvjetića koje smo lijepili. Bili su vukli i to smo onda napravili stablo i to smo odnesli u knjižnicu gradsku na izložbu. A sad također nastavljamo u papiru raditi, radimo poljsko cvijeće, lijepimo i od toga ćemo onda napraviti i kebabu na kraju današnjeg dana. Moji učenici 4. C razreda imamo radionicu, plesnu radionicu u kojoj smo naučili plesati jedan japanski, to je više scenska igra, zove se Okina Kurino Kinoshitade, što znači u prijevodu ispod širokog kestena. Evo, trenutno što se nalazim ispred učionice vjeronauka u kojoj su učenici 7. B razreda. Oni oslikavaju nagrađene haikue. Ove godine je bio natječaj na kojem je prikupljeno pristiglo 36 haikua učenika 6., 7. i 8. razreda. A eto, zadesilo se da je najuspješniji haikua bilo učenika 7. razreda. Dakle, oni sada trenutačno oslikavaju te nagrađene i najbolje haikue. Radili smo origami leptire, kojima smo ukrasili rub našeg panova, ispred učenice biologije, i radili smo origami cvjetiće i origami listove kojima ćemo ukrasiti ostatak školskog panova. B razred imao je zadatak napraviti haiku radionicu. Prošli tjedan na saku razrednika napisali su svako svoju haiku pjesmu. Osim izložbe haiku pjesama koja će biti na hodniku naše škole, napravili smo jednu malu knjižicu koja sadrži sve haiku pjesme učenika 6. B razreda. Učenici 7. C danas su upoznali ceremoniju pijenja čaja u Japanu, malo su učili japanskog jezika, upoznat će običaj pijenja čaja u Velikoj Britaniji i na kraju će imati priliku kušati i čaj. U našoj radionici učimo osnove japanskog jezika. Kajime mashite, watashi wa yosete su.
Učenici su trenutno napravili slobodan mod gdje se spajaju na program M-Bot preko interneta na svoje mobitele i igraju, znači upravljaju robotom na daljinski, savladavaju prepreke. Radimo u Ikebanu, prije toga smo napravili kratku prezentaciju o Japanu koju su učenici pogledali ovdje, a nakon toga smo prišli izradi Ikebane. Učenici su sami donijeli cvijeće. Pa će oni sad, ja se nadam, oko ovoga lijepo što se napravili Ikebana, kod kuće malo razmišljati o tome. Znači, rekli smo da mora biti sunce, zemlja, čovjek, ja? Znači, to je ta nekakva njihova koncepcija i što manje toga nabacamo i što ljepše onda izgleda. Ovo je likovna radionica, pretežno to 5A i likovna grupa 8B. Znači, evo, radimo scenografiju za našu završnu priredbu. Obojali smo platno koje će nam služiti kao planina, napravili smo veliko sunce i sad radimo scenografiju, radimo trešnjine cvjetove od papira, svaka grupa radi svoj dio zadatka, obavlja, onda to sve sklapamo u jednu cijelinu. Evo na radionici iz povijesti imamo kombinaciju nekoliko razreda. Mi smo našu radionicu zamislili na temelju stare japanske drevne tradicije ratovanja, ninja, samuraja, sumoboraca. Današnji projekt o Japanu je obilježen na matematici tako da smo proučavali japanski način množenja i vetsku matematiku sa 5C razredom. Učili kako se pišu, zapisuju brojevi na japanskom do 10. Sa 5B smo znači započeli, djevojčice su imale istraživanje što učenici od 11 godina i kako započinju dan u Japanu. Zatim su 3 djevojčice nacrtale današnje naše borce i pokazatelje borilačkih vještina. Došla su nam 2 specijalna policajca iz Lučkog koji su nam pokazali kratku borbu. Četvrti B, male vezelje rade tema Japan, trešnje, cvijet trešnje, ostali oslikavaju haiku poeziju. Učenici 4. razreda danas imaju plesnu japansku radionicu i učenice koje su do sada već naučile japanski ples momidži učit će ostatak razreda ples. Razred i odlučili smo održati radionicu memory kartica u stilu mahjong igrice. Radimo origami. Znači, to je tehnika savijanja papira. U prvom polugodištu što smo radili od papira u prvom polugodištu? To samo moramo još kući napraviti. Ovo je prvi B razred. Danas smo namjeravali oslikavati lepeze. Treći dan zapravo oslikavamo haiku poeziju. Radimo to nekakvom tradicionalnom japanskom tehnikom, tuš i vodene boje. Nalazimo se u
7. razredu i mi radimo japanske vrtove, to je tema naše radionice. Najprije imamo prezentaciju, a nakon toga će onda oni sami pokušati osmisliti svoj japanski vrt. Drugi element koji smo spomenuli kod japanskih vrtova su biljke, a najčešće biljke u japanskim vrtovima su četinjače. Evo, nalazimo se u razredu 5E i imamo radionicu o haiku pjesništvu. Trenutno po skupinama proučavaju najvažnija obilježja haiku pjesništva i povijest, odnosno kako je haiku zaživio u svijetu. A kasnije ćemo pogledati neke video snimke u našoj knjižnici, a poslije će pisati svoje haiku pjesme na temelju osobnog doživljaja. 5D razred radio je bonton, japanski bonton i izrađivali su plakati na zadnjem temu. Osmica je razred radi japanske simbole od perlica. Razred, glazbena radionica, radimo jednu glazbenu temu iz igrice Legend of Zelda. Skladba se zove Song of Storms, japanskog skladatelja Koji Kondo. Osmi razred se danas igra sa jednom starom azijskom slagalicom koja se zove tangram. Ona se sastoji od 7 dijelova koji su izrezani iz jednog kvadrata. I mi ćemo danas pokušati napraviti jednu priču od tih tangrama i izraditi jedan plakat gdje ćemo napisati nešto o povijesti tangrama i o tome što se sve može od njega izraditi. Podijeljeni smo u 3 grupe i onda se izmjenjujemo. Jedna grupa radi štralove, jedna grupa radi sa brojevima, sa japanskim brojevima i radi znači japanske mozgalice, a treća grupa oslikava tanjure. Mi smo učenici 3. C razreda. Zadatak u vezi teme Japan je savladati tehniku jedenja štapićima. Bitno je da se štapić stavi na prstenjak, tu, štapić se drži sa palcem i kažem prstom. Ovdje je karate radionica. Radionicu smo organizirali u suradnji sa karate klubom KTC Križevci i trebala je biti samo za 8. razrede. Evo sad vidimo, priključili su se i učenici nižih razreda koji su htjeli vidjeti kako to izgleda.